Prije dva dana ja sam postavio ove zamke, plastične flaše punjene vodom, šećerom i kvascem. I evo, nakon dva dana sada ćemo vidjeti rezultat. Kao što se vidi, ovdje ima podosta smrdi buba. Jedan pratilac me zvao i žalio se da prve noći u bocu nije upala nijedna smrdi pretpostavljam da je riječ o slabom djelovanju kvasa jer se zna desiti da suvi kvasac se ne aktivira odnosno ne pojavi se pjena kao što se u ovoj boci vidi pjena je bila maltene do vrha boce što znači da se kvasac u potpunosti aktivirao i osjeća se čak i na ovoj udaljenosti aroma kvasca. Znači uvijek treba provjetiti kvasac ukoliko se prve noći ništa nije desilo dodati još jednu kesicu suvo kvasa ili eventualno uzeti svježi kvasac. Jer zamka apsolutno funkcioniše na principu primamljivanja buba svojom aromom da uđu u bocu. One kad uđu u bocu moraju se utopiti. Pošto se miris kvasa još uvijek dobro osjećaju, ja vraćam ovaj dio boce i to ostaje sve dotli dok se osjeća aroma kvasa. Kada se ona izgubi, ovaj sadržaj se jednostavno prospe i zamijenimo sa novom mješavinom vode, šećera i kvasca